nadovezala na Domagojeve opaske prema DORH-u ističući jedan bitan slučaj koji se upravo odvija i koji zahvaća sve više medijske pažnje. Naime, nakon što je DORH-u podnijela prijavu protiv osobe koja krši prava i ugrožava živote hrvatskih građana, pravobraniteljica za ravnopravnost spolova proživljava jako mučne trenutke. U 21. stoljeću, u navodno suvremenoj zemlji, čelnici Europske unije, društvo se srozalo na nevjerojatno niske grane. Gospođa Ljubičić postaje dijelom statistika koje i sama prati u sklopu svog posla. Zamislite tu ironiju. Ja se nadam da će sve institucije, uključujući i DORH i policiju, postupiti promptno i revno, ne samo u cilju procesuiranja govora mržnje i prijetnji po nečijem životu, već i u cilju procesuiranja, u cilju zaštite žrtve i u cilju zaštite institucije, jer je prijetnja čelnici jedne institucije i prijetnja samoj toj instituciji. Čitajući članke i komentare na nekim portalima, prateći što se dešava subotama na glavnom trgu u Zagrebu i prateći sada ove prijetnje neovisnoj instituciji u Hrvatskoj državi, bolno je jasno da svjedočimo opasnoj retardaciji hrvatskog društva. Pravobraniteljica je postupila u skladu sa svojim ovlastima i sukladno svojim dužnostima koje proizlaze iz posla kojeg obavlja. Čudi me da slično nije postupila i pravobraniteljica za djecu, koja izgleda sve ovo prati tek kao promatrač sa strane, a po svim do sada dostupnim saznanjima cijeli slučaj involvira i djecu koja su službeno hrvatski građani. Gospođa Ljubičić je stala u obranu hrvatskih građana i sada doživljava direktne prijetnje smrću, ubojstvom, smaknućem. Tko brani prava pravobraniteljice? To za sad ostaje neodgovoreno pitanje. Spomenut ću još jednu bitnu stvar, a tiče se preporuka Vijeća Europe o jačanju uloge nacionalnih institucija za ljudska prava iz travnja 21. Po tim preporukama, između ostalog, trebalo bi osigurati i zaštitu nacionalnih institucija od prijetnji i zastrašivanja zbog njihovog djelovanja. Čelnice pravobraniteljskih ureda, očito i nažalost, moraju postati štićene osobe. A mi se kao društvo moramo zapitati u kojem smjeru idemo kad čelnice neovisnih tijela dobijaju prijetnje smrću za svoj rad. Zahvaljujem.